predsjedniče vlade, generale, prijatelju, poštovani župane, svi vi nazočni generali, brigadiri, zapovjednici, oprostite mi ako sam ja nekoga izostavila ovdje, ja vas srdačno pozdravljam, želim vam dobrodošlicu u općinu Gračac. Prvenstveno vam se zahvaljujem na ovom odazivu u pomoć koju ste nama pružili u proteklih 5 dana na području općine Gračac. Ovaj sastanak bi trebalo izvijestiti direktno vas, ravnatelja, župana, koji je već većinom upućen u događaje na području općine Gračac. Prije svega ja bih se želio zahvaliti svim pripadnicima pobjedničke Hrvatske vojske, vojnicima, dočasnicima i časnicima. Stvarno sam ponosan biti ministar ovakve vojske koja upravo kad je ljudima teško je tu na raspolaganju, pomažemo našim ljudima i evo mislim da svi u Hrvatskoj možemo biti ponosni. Drago mi je da se ovdje i kroz ovu elementarnu nepogodu ostvarila sinergija sa lokalnom zajednicom, sa općinom, sa županijom. Vidimo da su u ovaj sustav domovinske sigurnosti uključeni svi građani koji isto rade svoj posao, zatim razne službe javne, komunalne, vatrogasci, Gorska služba spašavanja, Crveni križ, znači u jednom zajedništvu, solidarnosti, partnerstvu nosimo se sa svim ovim ugrozama i opasnostima, pa tako i danas, evo, još smo jednom imali jedan sastanak da vidimo otprilike što je sve poduzeto do sada, da s druge strane da vidimo što trebamo poduzeti. Evo, hvala Bogu, danas je mirnija situacija, tako da ćemo danas još angažiranije krenuti upravo prema svim ovim mjestima, tako da ljudi imaju komunikaciju i ono što je bitno, već sada početi se pripremati za nešto što dolazi iza, a to su mogućnosti poplava, tako da opet vidimo u jednom sinergiji i zajedništvu kako i za to se pripremiti. Stavili smo na raspolaganje oko 1000 vojnika, do sada smo angažirali u ovome svemu oko 500 vojnika, angažirano je oko 30 motornih vozila, nekih 40 različitih radnih strojeva i evo, meni je drago, kažem još jednom i hvala svim vojnicima, dočasnicima i časnicima na tom angažmanu u tom sustavu domovinske sigurnosti. Želim se zahvaliti na angažmanu Hrvatske vojske koja je, rekao sam to i prije nekoliko dana, uz hrvatski narod kako u ratu, tako i u miru. Koja je bila suport svim koncesionarima na području Ličko-senjske županije, ne govorimo znači samo o području Udbine, na području čitave Ličko-senjske županije, bila u određenim kritičnim momentima jedan od glavnih faktora da smo uspjeli prevladati te kritične momente. Gospodine ministre, potpredsjedniče Hrvatske vlade, Hrvatska kopnena vojska nalazi se na području općine Udbina, čišćenje prometnica, angažiran jedan inženjerijski stroj, nazočno 5 pripadnika, prijavak predao poručnik Stipe Maras. Kad vidim poručnika Marasa i druge dečke, uvjeren sam u mladost i u sjajnu budućnost Hrvatske vojske. Prilikom samog čišćenja, vidite, niske su temperature, minus 20 stupnjeva, smrzava nafta, skidali smo filter nafte, čistili taj led kako bi stroj mogao paliti i kako bi mogao funkcionalno očistiti ovu prometnicu na nosu do 3 metra. On bez problema gura taj snijeg, ali problem je što ne vidi on točno gdje je cesta. Pazimo da ne bi oštetili nešto, da ne bi oštetili građane. I za sad sve teče super, došli smo do prvog zaseoka, ljudi su sretni što nas vide i nama je isto zadovoljstvo. Čovjek je najvažniji u sustavu pobjedničke Hrvatske vojske i odnos prema čovjeku. Evo, Dražane, svaka čast. Znali smo, naša vojska je tu i da će to biti očišćeno. Čekali smo, evo, šta drugo reći. Hvala vam na vašoj pomoći, na vašoj podrški. Hvala, zaista hvala. Iako smo mi likote, ne može nas ništa satrati, ali... A dobro. Bravo, hvala vam.